Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Fina rolada s pekmezom jedan je od omiljenih recepata naših mama i baka, a i ja je rado spremam svojoj kćerki. Uz malo jeftinih sastojaka, ova rolada daje puni izdašan okus, a uvijek nestaje u trenu. Uzela sam 5 jaja pa ću odvojiti bjelanjke od žumanjaka. I izmiksati ih u čvrsti snijeg. Ubacit ćemo 75 grama šećera i 1 vanilin šećer i opet dobro izmiksati. Zatim dodajemo 1 po 1 žumanjak i nakon svakoga treba izmiješati smjesu. Ubacujemo 60 grama glatkog brašna i pola vrećice praška za pecivo i onda ćemo ručno sjediniti smjesu s pjenjačom. Na protvan od pećnice stavili smo papir za pečenje, te ću uzeti malo smjese kojom ću ga prilijepiti da se ne miče. Zatim ćemo istresti smjesu u protvan pa je dobro poravnati. Biskvit se peče u zagrijanoj pećnici na 180 stupnjeva 15 minuta. Dok se biskvit peče smočit ćemo čistu krpu. Dobro je iscijediti te raširiti na podlozi. Ispečeni biskvit odmah dok je još vruć treba preokrenuti i prebaciti ga na vlažnu krpu tako da je papir za pečenje s gornje strane. Papir ćemo odmah oprezno odvojiti od biskvita. Biskvit zatim rolamo zajedno sa vlažnom krpom, pa ćemo krpu zatvoriti sa obje strane i ostaviti ga da se ohladi na sobnu temperaturu. Ohlađeni biskvit ćemo odmotati. Zatim na njega nanosimo 250 grama pekmeza po želji kojeg treba ravnomjerno razmazati po cijeloj površini i opet oprezno zarolati u roladu. Preostaje još da ga lagano posipamo šećerom u prahu te narežemo prije posluživanja. Ako vam se dopao ovaj video, dajte nam like i zapratite nas, te ne zaboravite stisnuti zvonce kako bi dobili obavijesti o novim receptima. Sve naše recepte u pisanim verzijama potražite na web stranici receptura.com. Bye!